Ćao ljudi, evo jedan video koji će biti jako kratak, ali nadam se efikasan i kojim ću reći nešto što je zapravo toliko jednostavno, ali nažalost toliko malo ljudi to prati i meni je trebalo jako dugo vremena dok to skroz ne skužim. To je o vašim emocijama i koliko su one vaš navigacijski sustav. Zašto to govorim? Ljudi, vaše emocije, vaši osjećaji su tu sa razlogom. Kada vi osjetite bol, kada vi osjetite tugu, to znači da ne idete u tom smjeru. To je jednostavno vaša duša vam govori nemoj ići tamo. Čak i kad vam se dogodi nešto loše u životu i kad osjetite bol, vaša duša vam govori gledaš to na krivi način, pogledaj to iz druge perspektive. Sve u životu je jedna vrsta učenja, sve se događa s nekim razlogom, ali ono što je najbitnije sad, ok, kad se dogodi na primjer smrt nekog ko vam je blizak pa osjetite bol, to je normalno i to treba proći i treba to svjesiti tu bol, ne potiskivati. Ali u situacijama kada ste, na primjer, na poslu koji ne volite i jednostavno se loše osjećate, zašto ga ne promijenite? Ako se loše osjećate, to vam vaša duša, vaši unutarnji ja vam govori nemoj biti tu, ovo nije za tebe, idi negdje gdje se dobro osjećaš. I toliko je jednostavno. Znači, samo pratite taj osjećaj u kojem se osjećate dobro. Kad se negdje osjećate dobro, ostanite tamo. Onda ćete doći do još nečeg što je još bolje za vas, gdje se još bolje osjećate. Kad god osjećate nešto loše, mičete se iz toga. Mi konstantno se iz nekog razloga mislimo da je život neka patnja i da moramo biti žrtva nečega i da moramo se mučiti zbog nečega i onda ostajemo se više i više i više u nečem što nam ne odgovara i onda se naviknemo na taj negativan osjećaj negativan i tu bol, to je jednostavno nešto što nam nije ugodno i kako se naviknemo na to ostajemo sve više i više i više u tom osjećaju i onda se taj osjećaj produbljuje, negativni. Ali zapravo samo trebamo pratiti dobar osjećaj. Postoji ona super izreka, ako cvijet ne raste kako treba, onda promijenimo okolinu u kojoj taj cvijet je, a ne krivimo cvijet što je on kriv što ne raste. Znači, napravite to i sa sobom. Ako se ne osjećate dobro negdje, ako ne rastete, onda promijenite okolinu u kojoj ste. Nemojte kriviti sebe, niste vi ništa krivi. Promijenite samo okolinu u kojoj jeste i tražite onaj dobar osjećaj. I onda će doći sve bolje i sve bolje i sve bolje osjećaj. Ok? Nadam se da je ovo bilo kratko i da ste skužili. Javite mi se ako niste, ako jeste. Uživajte ljudi, živajte lijep. Ćao!